da radimo na sebi. Zato ćemo govoriti o sebi. O sebi ćemo govoriti. Mi često govorimo o drugim ljudima, o raznim, da kažem, pojavama u društvu, a zanemarimo sebe. A mi smo najpreči sebi. Najpreči. I najviše moramo raditi na sebi. I naš gospodar u Kur'anu je na desetine mjesta opisao svoje robove. Opisao svoje robove. Mi kada čitamo Kur'an i Kerim, mi mora da čitamo Kur'an i Kerim na način da vidimo da li mi odgovaramo tom opisu. Ima li nas gdje u tom opisu? Kada Allah hvali određene ljude, ne samo poslanike, nego ljude, robove, općenito, da čovjek vjernik vidi ima li njega u svemu tome, ima li on ta svojstva pomoću koji Allah hvali te ljude. I onda vidiš koliko si ti vrijedan, vidiš gdje je tvoje mjesto, saznaš svoju realnost. Mi nekada sami sebi damo preveliku ocjenu. Svako dijete koje ide u školu, ja radim u školi, svako dijete koje ide u školu, kad god dobije lošu ocjenu, ko je kriv? Učitelj, škola, hodnik, vrijeme, svi su krivi, on nije kriv. Kad dobije peticu, on je zaslužio peticu, učio. To je tako kod djece. Nerealno je, neobjektivno, da dijete daje sam sebi ocjenu. Zamislite da dijete odgovara pred tablom i sam sebi upisli ocjenu u dnevnik. Uvijek pisao peticu. Jer ne možeš, teško je sam sebe ocijeniti. E mi smo pali u tu zamku gdje sami sebe ocjenjujemo. Visok prosjek, visoke ocjene, odličan uspjeh, a realnost nije takva. Kad uzmeš nas, naš život, naše ponašanje, naš ahlak i to staviš na vagu Kur'ana i sunneta, da Allah sačuva. A vidiš da ista ta osoba ne samo da je zadovoljan sobom, nego promoviše sebe kao oličje Islama. Kako treba da izgleda jedan vjernik? Evo kao ja. Dok u istom ne kudi sve ostale mimo sebe. Ona je nevolja, ona je zalut, ona je žestok, ona je nije žestok, ona je popusti, ona je liberalna, ona... Samo je on idealan kako treba da bude. Zato ne smijemo mi sebi dozvoliti da mi sebe ocjenjujemo. I uvijek moramo, iako ocjenjujemo sebe, dati sebi lošu ocjenu. Zašto? Zato kad sebi daš dvicu, ti ćeš se truditi da budeš dobar učenik. A ako se daš peticu, ti ćeš sjest i reći to je to.